Čime je najbolje započeti dan? Što je najbolje uvrstiti u jelovnike tijekom ljetnih mjeseci? A što bismo trebali izbjegavati? Te kako nam prehrana može pomoći u zaštiti od sunca? Doznajte u prilogu Anđele Barbarić. U cijeloj regiji je oglašen crveni meteo alarm zbog velikih vrućina koje će se nastaviti sve do kraja tjedna. Uz preporuke da se ne izlazi iz rashlađenih prostorija, ukoliko je to moguće od 11 do 17 sati, također važno je voditi računa o tome što jesti i piti, ali kako se i odjenuti. Oblačenje nekih prirodnih materijala, poput pamuka, zatim ishrana, znači smanjiti neku kaloričnu ishranu, meso, začinjenu ishranu, povećati unos voća i povrća i također veliki unos dosta tekućine. Ljudi u fit angažmanima, dijetama su u velikom riziku od iscrpljenosti iz dva razloga. Jako smanje šećer, jako smanje unos soli koji su osnova za neki osnovni pogon našeg tijela, tako da fit angažmani trenutno ne bi trebali obuzdat nas i da se kalorijski manje hranimo i da se hranimo namirnicama koji ne daju te osnovne elemente za dobar tlak i dobru glukoregulaciju. Konzumacija alkohola i kave na vrućinama nije preporučljiva iz više razloga. Prije svega, alkohol djeluje kao diuretik, to jest povećava izlučivanje tekućine iz tijela putem mokraće. U ljetnim vrućinama zagrijava, za početak zagrijava, ali vjerujte mi sada u 1 ili 2 sata popodne da popijete čašu bilo kojeg alkohola, povećat će znojenje, povećat će i želju za težom hranom. A građani, barem oni na koje smo mi naišli, svjesni po pitanju hrane, ali ne toliko i po pitanju unosa tekućine u organizam. Nešto lagano, čorbasto i tako. Tekućine? Pijem po 2-3 litra najmanje. Pa voće, najviše. Jel izbjegavate majonezu, piletinu? Naravno. Tekućine? Tekućine, kafa, sok, pelinkovac. Piću bez majoneze se ne može pojesti. To je podmoranje, znači. Orca će mozanski. Tekućina? Malo više, pivo, ja preferiram pivo, ja. Što se tiče mene, ja izabirem za sve što meni paše. Što se tiče toga, ali ovako teški jela, ne. Laganije hrana, malo supice, malo ono, laganije, da. Tekućine pijete li? Pijemo, da. Vode, mnogo vode, malo vina, po noći malo belog vina. Istraživanja potvrđuju blagodati mediteranske ishrane, te se upravo takav način ishrane smatra ljetnim idealom. Osim ribe, maslinovog ulja te svježeg voća i povrća, podrazumijeva i unos obilja žitarica, naročito cjelovitih, te unos nemasnih mliječnih proizvoda.